Šta, pa nema, pa vi ste pobjegli, dakle, vaš čovjek je pobjegao ovdje sa ove sjednice, nemamo mi što plakati. Vi trebate plakati što je cijela javnost, što je cijela javnost vidjela na koji način funkcionirate. Ali Kolegice Orešković, ajde dopustit ćemo, budući da glavni državni odvjetnik očito ide, dopustit ćemo mu još da se obrati, a ovo ide na sramotu vladajuće većine koja je donijela takav zaključak, očito s namjerom da glavni državni odvjetnik bude ovdje sat vremena. Evo, izvolite, ja vam dajem vrijeme jer poštujem vaše vrijeme. Dakle, ovo su grube insinuacije da sam ja s nekim dogovarao kada će biti ova sjednica. Mislim, to su izmišljotine, to su krivotvorine koje vi iznosite. I vi iznosite da je to moja taktika bila, dakle, optužujete me da sam došao na sjednicu na koju ste me vi pozvali. Ovo je zaista nečuveno i nevjerojatno. Vi ste potpisali to, ali ovo nije izlaganje, ovo je moj odlazak, znate, ali ja ostavljam to vama na savjesti. Dakle, vi meni prigovarate što sam došao. Ja se ispričavam što sam došao, što sam remetio vaš mir. Eto, doviđenja i hvala vam na pažnji. Ne, ja moram sada reagirati. Poštovani glavni državni odvjetniče, ja vama ne zamjeram što ste došli. Ja zamjeram vladajućoj većini, što je očito u dogovoru s vama, jer su znali da ste slobodni u 10 sati navečer, u 10 sati ujutro, sat vremena, dogovorila ovu sjednicu. To ja zamjeram vladajućoj većini. Tako da, u redu je. Evo, mi ćemo pustiti. Ova sjednica ne može biti na ovakav način dovršena. Dakle, nije na glavnom državnom odvjetniku da kaže koliko će na sjednici biti. Ako danas više ne može prisustvovati, onda ćemo imati još jednu sjednicu na kojoj ćemo postaviti pitanja koja smo sada htjeli glavnom državnom odvjetniku postaviti, a nismo imali priliku zato što je HDZ sabotirao sjednicu. Povreda Poslovnika. Ja ću odrediti stanku. Nemamo šta, pa vi ste pobjegli, dakle, vaš čovjek je pobjegao ovdje sa ove sjednice, nemamo mi što plakati. Vi trebate plakati što je cijela javnost vidjela na koji način funkcionirate. Ali ja ću dopustiti kolegica Orešković, kolega Jakšić, stanka, idemo dalje. Nema smisla. Evo, svi bježe. Maramice. Što sada? Maramice, suzice, idemo dalje. Što sada? Na konopcima ste i otišli ste ovako napustili sjednicu. Ne, vi otišao i glavni državni odvjetnik. Što je ovo? Sve se raspalo. Ovo bježe oporba, bježe. Kolegica Orešković, izvolite. Što se događa? Izvolite. Pa ja te nisam nikad vidio ovako loše. Ne, nešto se događa. Grmoja, što se događa s tobom? Pa ja nemam što, raspao se odbor, što je ovo? Što je ovo? Imamo li poslovnik? Hoćete li vi prestati ometati sjednicu? Ima ljudi. Kolegica Orešković, izvolite. Zahvaljujem predsjedavatelju. Ajde, nema ljudi, ja bi svoje što imam za reći stavila u zapisnik, pa vi čitajte poslije. A evo što imam za reći. Da, očekivali smo da će svojim replikama HDZ na neki način opstruirati temu današnje sjednice i to su uspješno napravili, očito u prethodnom dogovoru s glavnim državnim odvjetnikom koji je znao da ima taman sat vremena. Ali ono što je u tih sat vremena glavni državni odvjetnik doista rekao, a sve kamere su snimile i ući će u transkripte, je sljedeća informacija. Unutar državnog odvjetništva već je bilo pripremljeno, dakle već je bio pripremljen zahtjev za skidanje saborskog imuniteta. Taj zahtjev od DORH-a do Hrvatskog sabora očito nikada došao nije. No u međuvremenu je informacija o tome da je taj zahtjev u pripremi očito došla do našeg kolege, bivšeg saborskog zastupnika, koji je automatski došao, podnio ostavku i prestao biti saborski zastupnik. Htio, ne htio, glavni državni odvjetnik je svojom izjavom danas potvrdio ono što smo i htjeli pokazati, a to je da se stavio u funkciju zaštite HDZ-a. Samim time što je potom tvrdio kako nikakvog curenja informacija i dojava iz DORH-a nije bilo, ponovno je zaštitio svoj odnos s HDZ-om. A sve drugo što ću imati za reći ću na sljedećoj sjednici. Međutim, ova informacija da je zahtjev
za skidanje saborskog imuniteta u DORH-u već bio pripremljen, potvrđuje da je upravo iz DORH-a curila informacije kako bi baš taj dan Šarić podnio ostavku. Dakle, ja sada imam upit za članove odbora. S obzirom na način na koji je ovo izvedeno, ima li smisla da sada mi raspravljamo ili da pokušamo vidjeti, sazvati novu sjednicu, a imamo mogućnost, da dobit ćete vi, slažem se da čekate, ali postavit ću jedno pitanje za vas. Nije otišlo. Znači, postavit ću pitanje, ima li smisla da nastavimo, dakle, pitam članove odbora, na ovakav način, ili ćemo s obzirom, znači članovi odbora, pitam članove odbora, imate pravo držati ruku. Dakle, ima li smisla da nastavimo? Ja bih molio da se očitujete, jer ćemo imati skupljene potpise i glavni državni odvjetnik će morati doći. Koliko čujem, dakle, od kolega blizu je taj 31 potpis. Evo. Može povreda, može. Imate 2 opomene, ovo će vam biti 3. Ne, imate 2. 2 opomene, po meni. Imate 2. I opomenuo sam vas, imate, izvolite. 229 sam opomenuo. Ono što ste vi rekli da sam govorio, a samo sam govorio, jel? Tako je. Dobro, okej. Dobro, poštovani, dakle vi nas sazovete ovdje, pa onda mijenjate razloge zapravo zašto ste nas sazvali, a na koncu pitate sami sebe ima li to smisla? Sad ću vam Vi ste danas, nemate vi meni što odgovarati na povredu Poslovnika. Dakle, ili ćete dobiti vi treću opomenu, ja sam predsjednik, dobiti treću opomenu i onda vi više ne smijete govoriti. S obzirom da je upitno... Dakle, nemojte mi upadati u riječ. Dobro. Upadate mu riječ. Dakle, vi sad nas, nakon što ste nas sazvali ovdje, ja sam došao iz Šibenika na sjednicu, vi pitate ima li ovo smisla? Pa vi ste se, kolega Grmoja, totalno pogubili, ovo je... Sad ću ja vam odgovoriti. Stvarno, nikad niste bili lošiji. Kolega Zekanović... Daleko je bio lošiji kad je prozvao krivu osobu. Ali gore ovo je. Kolega Zekanović, ne. Vladajuća većina vas je sazvala danas. Ja vas nisam sazvao danas. Moj prijedlog je bio da se dođe u utorak i mi smo glasali za taj prijedlog i taj prijedlog nije prošao. Sazvao vas je kolega Mažar za danas u 10 sati. Njemu se obratite, krivoj se osobi obraćate. Ja vas nisam sazvao za danas. Vi ste dogovorili s glavnim državnim odvjetnikom danas u 10 sati. Ja molim kolege iz odbora za pravosuđe da se očituju, da kažu svoj stav, onda ćemo nastaviti. Može. Poštovani predsjedniče odbora, ja bih molio, bez obzira na cijelu ovu lakrdiju koja se nažalost događa, ja bih molio da se bar donekle držimo dnevnog reda. Ono što je bilo posljednje su bile stanke i ja sam zatražio stanku u ime kluba Hrvatske demokratske zajednice. Molim da se odobri u 10 minuta i da se vratimo i nastavimo. Ok, dakle ovako, kolegice Puljak, nastavit ćemo s obzirom, dakle da je jasno, nastavit ćemo stvarno nakon 10 minuta, dakle, i ja želim naglasiti ovdje da su današnju sjednicu tražili kolege iz vladajuće većine. Ne, na današnju, moj je prijedlog bio za utorak, vi ste je sazvali danas u 10 sati i glavni državni odvjetnik je bio sat vremena. Dakle, sve ovo što se događa je plod vašeg prijedloga. Hvala, nastavljamo za 10 minuta. Moramo odgovoriti na ovo. Što bježiš sada? Pa iznosiš neistine i onda iziš. Bilo bi ti bolje da ostaviš da Mažar vodi ovo. Ja mislim da Grmoja danas gotov, kaput. Ne mogu dopustiti dakle na ovo, jer budući da sam bio onako dosta blagonaklon, da, jer je glavni državni odvjetnik sam rekao da je on iznad ovog Sabora, da za njega ne vrijede nikakva pravila, da on ne odgovara Hrvatskom saboru, da se na njega ne može primijeniti. Da, to je rekao točno, evo možete vidjeti da je točno rekao te riječi. Da. Ne, za njega ne vrijede ova pravila ovdje koja vrijede za nas, to je rekao, da. Povreda Poslovnika. Pa, pravila koja mi imamo ovdje. Izvolite. A kolega Grmoja, mislim, privodimo ovu sjednicu, ja se nadam i kraju i sve. Sad ste hrabri kad nema glavnog državnog odvjetnika. Je, vidjeli smo to svi.
Glavni državni odvjetnik između ostalog je ovdje rekao da je došao zato što poštuje instituciju Hrvatskog sabora i tražio da se na taj način odnosimo svi jedni prema drugima. Od vaše prve riječi i uvoda i svega je krenulo u smjeru u kojem je krenulo i sada ćete tražiti krivce u svima drugima osim u sebi. Ja sam apelirao dakle da u buduće Odbor za pravosuđe radi onako kako je do sada radio, bez cirkusa, jer cirkusi ovakvi neće nikome dobro donijeti, pa ni hrvatskom narodu. Ne, Ali mislim... za raspravu možete se javiti. Ok, onda se javljam za raspravu. Ok. Dakle, ja bih volio samo da znam ovdje kao netko tko je došao pred ovaj odbor, rekao sam isto na početku, poštujući i ovaj odbor, poštujući Hrvatski sabor, da znam koje su pravila Pravila su... jer se ona mijenjaju svakih 10 minuta. Ne mijenjaju dakle, se. meni je teško Ne mijenjaju se pravila. sudjelovati ovdje. Ja sam mislio da je ipak neki ozbiljniji pristup. Ozbiljan je pristup. nažalost, Ovdje vidi se sada nakon što su vaši oni koji su bili zaduženi da rade nered napustili, koliko je mirno. Dakle, vi ste jedini, odnosno vaša vladajuća većina je ona koja je pokušala ovdje napraviti cirkus od ove tematske sjednice. Tako da je jasno da sad sve protječe u miru. Ovdje vrijedi Poslovnik Hrvatskog sabora, osim za jednog čovjeka, za njega očito ne vrijedi ni Poslovnik Hrvatskog sabora, niti on odgovara Hrvatskom saboru, a to je glavni državni odvjetnik. On je očito odgovara onima s kojima je dogovarao da dođe danas u 10 sati. Nastavljamo dalje. Da mogu raspravu imati. Možete raspravu, ali vi ste tek po redu 7. Strpite se, imate prijavljeni za raspravu. Opet odstupate od pravila. Meni je jako teško ovako sudjelovati. Koji pravila odstupa? Pa malo prije dok je bio glavni državni odvjetnik, dakle reagirao na povredu Poslovnika. Onda ste rekli da ne može, on ipak tako, jer je čovjek rekao da se za njega ne primjenjuje. Ja sam želio da vide građani kako za glavnog državnog odvjetnika ne vrijede pravila koja vrijede u Hrvatskom saboru. I on sam rekao da za njega ne vrijedi Poslovnik Hrvatskog sabora. Mi sada radimo ovdje i vi ste ministar i radit ćemo po Poslovniku Hrvatskog sabora. Ali o tome se radi, ja bih volio da radimo po Poslovniku. Ja vas jako teško radimo po Poslovniku. Urša Raukar. Ja ne vidim smisao ovoga. Poštovani ministre, ako ćete nastaviti... Došao sam ovdje odgovarati na pitanje. Odgovarat ćete na pitanje, javili ste se za raspravu i prijavljeni ste za raspravu. Kolegice Raukar, imate raspravu, javili ste se. Ovako se nije radilo dok sam ja bio Odbor za pravosuđe, na ovaj način se nije radilo. Dakle, neko došao ovdje odgovarati, onda ste dali uvijek mogućnost da se odmah referira na nešto što je bilo. Sad bi ja trebao se referirati na ovo sve što čujem na kraju. Završna riječ, šta je ovo? Poštovani ministre, vi ste imali svoje izlaganje. Na vaše izlaganje bile su replike koje su odrađene. Sad su se ljudi javili za rasprave koji su članovi odbora i saborski zastupnici. Nakon što oni završe, vi ćete ponovno moći se javiti i osvrnuti na ono što je rečeno. Ja ne vidim nikakav problem. Bilo drugačije. Nije bilo drugačije. Bilo je drugačije za glavnog državnog odvjetnika koji je on je rekao da za njega ne vrijedi Poslovnik Hrvatskog sabora i da ne odgovara Hrvatskom saboru. Točno je to rekao, poslušajte. Izvolite, kolegice Raukar. Predsjedniče, vi sada imate opomenu, ne možete upadati u riječ. Vi sada pokazujete da za cirkusom ne treba niko oko vas sami. Ne, vi radite cirkus, imate opomenu, 4. gubite pravo riječi. Za raspravu se može javiti kad god, a ne kad dođe na red. Ne, javio se i upisan. Ali za raspravu se može kad god, a ne kad dobi. Pitajte službu. Pa kršite Poslovnik. Dobro, sad sam ja za raspravu. Evo dakle, vidite kad nema onih koji su tu zapravo poslani da opstruiraju bilo kakvu raspravu, da se ne postavljaju pitanja, kako rasprava može teći u jednom normalnom smjeru. Ja sam pokušao postaviti konkretna pitanja kada su me pitali tu novinari što je ova tematska sjednica donijela. Pazite, donijela je, ja sam postavio jedno konkretno pitanje, smatrate li da su izvidi protiv gospodina Šarića trajali predugo, 3 godine? Glavni državni odvjetnik je rekao da jesu, da smatra da su trajali predugo. I što nam to govori? Što nam to govori o radu DORH-a? Ja neću govoriti o jednom državnom odvjetniku, jer se stalno kolege iz HDZ-a vraćaju u prošlost pa kažu kako je bilo u vrijeme Milanovića. Ja ovdje problematiziram rad svih glavnih državnih odvjetnika do sada. Državno odvjetništvo se koristi kao sredstvo za političke obračune. Prijave u ladicama DORH-a se kisele dok netko ili politički onemoća ili dok ne postane pogodno
unutar određene političke stranke da krenu unutar stranački obračuni, jer nevjerojatno je da se 3 godine istražuje slučaj u kojem netko službenom karticom kupuje stvari, dakle, za svoje osobne potrebe. I sad nam kaže glavni državni odvjetnik, ovo je moj uspjeh. Ma ovo je poraz državnog odvjetništva. Ne Ivana Turudića, nego generalno državnog odvjetništva. A kada govorimo o tome što je još postigla ova tematska sjednica, pa postigla je da vidimo jednu potpunu simbiozu i koordinaciju vladajuće većine i glavnog državnog odvjetnika, gdje zajedno u duetu praktički Zekanović i Turudić, a i ostali HDZ-ovci napadaju mene kao predsjednika ovog odbora i onda kažu, pa što se bunite, vi ste nas pozvali, sad ne želite sjednicu danas. Ne, jučer je vladajuća većina tražila sjednicu jutros u 10 sati. Imala dogovor sa državnim odvjetnikom jer je on sam potvrdio da ide na put. Dakle, oni su znali da on ide na put. Ako ide na put. Oni su znali za to. I sazvali su za danas, sazvali su da dođe na samo sat vremena i da u tih sat vremena određeni ljudi pokušavaju opstruirati ovu sjednicu Odbora za pravosuđe. Tko je gledao, tko ima oči, tko ima išta u glavi, mogao je to vidjeti. A posebno je apsurdna bila optužba da sam ja prekidao glavnog državnog odvjetnika. I kada sam rekao, kada je on to ustvrdio da ga ja prekidam, lažnu tvrdnju iznio, ja sam rekao nisam i onda oni to koriste kao dokaz, evo vi ste nešto govorili, vi ste prekidali glavnog državnog odvjetnika. Pa koga vi pravite budalama? Pa koga vi pravite budalama? Pa ili dosta više ovoga da se ljudima mažu oči? I znate što ću vam još reći? Reći ću ovo kao predsjednik Odbora za pravosuđe. Ja sam razočaran time koliko je zastupnika bilo prisutno na ovoj sjednici. Ovi iz vladajuće većine su došli i odradili svoj posao. Čast nekim kolegama iz nekih stranaka. Ali ima stranaka koji imaju 40 zastupnika ovdje. Bio je kolega Jakšić, on je sada otišao. Ne znam što je. Nisu ni oni nešto se pretrgli da kažu nešto Turudiću. Možda se stvarno boje ovoga što vi govorite, da će se istraživati nešto vezano uz Milanovića i SDP-u vladu. Ili vi govorite gradonačelnicu Siska, pa nek se istražuje. Ja to zazivam. Ali želim da glavno državno odvjetništvo bude jednako prema svima. A poručujem još jednom, kaže kolega da sam sad hrabar. Ne, ja sam glavnog državnog odvjetnika gledao u oči i rekao mu, dakle, što ga ide. Kao što sada gledam cjelokupnu hrvatsku javnost. Neću dopustiti kao predsjednik Odbora za pravosuđe da se hrvatske građane, hrvatske birače pravi budalama. To nikome neću dopustiti. A ovaj igrokaz, možda mislite da ste uspjeli, ali ste unatoč tome što ste bili, što vas je bilo puno više, što ste svi primijenili istu taktiku, nije dobro završio za vas. Naslovi su glavni državni odvjetnik naprasno napustio sjednicu. Ovo za vas nije dobro završilo. Hvala. Gospodin Ante Babić, povreda Poslovnika. Možete mi reći, ja mislim da je to već 3. ili 4. Možete li prebrojati? Sad je druga. Povreda Poslovnika druga. Druga, ok. Hvala predsjedniče. Evo dok ste vi govorili ja sam se malo potrudio pa sam pronašao Poslovnik. Dakle, na sjednice radnih tijela podredno se primjenjuju poslovničke odredbe o raspravi na plenarnoj sjednici. To vam je članak 58 stavak 2 Poslovnika Hrvatskog sabora. U tom smislu je relevantan članak 233 stavak 3 Poslovnika Hrvatskog sabora prema kojem predstavnik vlade, kad nije predlagatelj, može govoriti prigodom svakog davanja objašnjenja tijekom rasprave kad dobije riječ najdulje 5 minuta. Kad dobije riječ? Da, ali on ne mora čekati... Kad dobije riječ? Ne, nego tijekom rasprave. Kad dobije riječ? Tijekom rasprave svaki put ima pravo... Kad?
Kad dobije Ali riječ. ne mora se formalno prijaviti u raspravu i čekati redoslijed da bude, nego kad on ima pravo Tako je, zatražiti. kada mu predsjednik, on je zastražio, ja sam ga zapisao, ja ću mu dati riječ. Tako je, sve je sukladno Poslovniku.